Republika Hrvatska treba zaštititi svoje građane. Posebno kada gledamo poljoprivredno zemljište, one ljude u Hrvatskoj koji se bave poljoprivredom. I treba omogućiti ravnopravnu utakmicu. Dakle, ne možete govoriti da ste vi napravili konkurentan sustav i da sada Hrvati imaju priliku se natjecati sa svima jednako u Europskoj uniji, ako je plaća ili primanja nekoga u Europskoj uniji 5 puta veća i zato ima 5 puta više mogućnosti kupiti to zemljište u Hrvatskoj nego što ima građanin Hrvatske. Onda nismo konkurentni. To je isto kao da vi idete s ulicama, lukovima, strijelama, a s druge strane netko ima top. I nije u pitanju njegova sposobnost, nego mogućnosti koje je njemu omogućila njegova država, što radi naša država. Koliko je moguće se natjecati pod navodnike ravnopravno ako naša zemlja vrijedi 5 puta manje, poljoprivredno zemljište 5 ili 10 puta manje u odnosu na poljoprivredno zemljište negdje vani? Tko je za to odgovoran? Ista ova vlada koja 10 godina, koliko je imala priliku naprijediti mogućnosti i sustav, nije napravila da naše zemljište vrijedi više. Nije stavila u funkciju ostatak poljoprivrednog zemljišta, govorimo o 500 tisuća hektara poljoprivrednog zemljišta u Hrvatskoj koji se dan danas ne koristi. Govorimo o sustavima navodnjavanja. Govorimo o rješavanju imovinsko-pravnom poljoprivrednog zemljišta. Ništa se od toga nije napravilo. I onda ćemo govoriti niti o tome da je vlada omogućila da naše zemljište vrijedi više, niti je omogućila da građani Republike Hrvatske imaju veća ili barem jednaka primanja kao netko drugi pa se mogu jednako natjecati za to zemljište, ali danas će govoriti o tome kako evo su oni svima omogućili konkurentnu utakmicu. Nisu oni omogućili ništa, nego su nas pustili na milost i nemilost drugima. A mlade obitelji će se nastaviti zbog ovoga iseljavati iz Hrvatske ukoliko vlada ne odluči na što napraviti. Je li može napraviti? Može. Mi ne tražimo ništa više od onoga što su napravile druge države u Europskoj uniji da bi zaštitile svoje građane, svoje gospodarstvo, svoju poljoprivredu. I sve u skladu sa zakonima Europske unije. Toliko tražimo. Tražimo da se naša država i naša vlada brine za naše građane onako kako se druge države brinu za svoje građane. I sve u Europskoj uniji i sve po zakonu.